Na trećoj ovogodišnjoj utrci na stazi dugoj 1001 metar u šumom okruženom poligonu u Gambetićima na području općine Višnjan, prošlog je vikenda nastupilo 32 vozača iz 8 klubova u okviru bodovanja državnih prvenstava Hrvatske i Slovenije u autokrosu. Hrvatskih vozača je bilo svega 5. Krajem lipnja staza Kanali u Gambetićima bila je domaćinom međunarodne autokros utrke za FIA CES prvenstvo srednjeeuropske zone, a sada je na redu bila treća ovogodišnja utrka u prvenstvima dviju susjednih zemalja. Dvodnevni program međunarodne autokros utrke započeo još u subotu 9. rujna verifikacijom vozača i tehničkim prijemom vozila, dok je u nedjelju ujutro od 8 sati počeo prvi od dva službena treninga. Nakon toga su vožene kvalifikacijske utrke, a zatim i finalne vožnje. Organizaciju 7. nagrade Gambetića 2023. i ovoga puta potpisuje skupina oktanskih entuzijasta okupljena u domicilnom autoklubu Skok Racing 1993 i bratskom autoklubu Poreč Autosport. Jedna je ovo od manifestacija kojom Skok Racing obilježava jubilej 30 godina od osnivanja. Hvala vam svima što nas podržavate i neka danas bude jedan spektakularan dan utrka, neka finala budu dobra i plodonosna za sve vas, da osvojite puno bodova i da se zadovoljni vratite kućama večeras. Hvala svima još jedan put. Četiri su različite skupine automobila bile podijeljene u divizije. Poslije nastupa u Gambetićima i mjesta Moravče u Sloveniji, lideri hrvatskog prvenstva su Ferdinand Pađen
iz kluba Skog Racing u diviziji 1, Rajan Gašparini iz Skog Racing i Siniša Filčić iz kluba Kastavac sa istim brojem bodova dijele čelnu poziciju divizije 1B do 1600 kubika. Dok je u diviziji 3 bagi, jednosjeda usamljen višestruki prvak Loris Krbavac iz autokluba Buzet Autosport. U izuzetno atraktivnoj diviziji 3CC, malenih kart cross Zujelica, isključivo sa stražnjim pogonom, s dvije pobjede vodeći je Dražen Krznarić iz autokluba Ozalj. Među ekipama čelnu poziciju drži domaćin autoklub Skok Racing 1993. Kod Slovenaca vodeći do ove utrke u diviziji 1A bio Luka Lisjak iz Tornada, dok je u diviziji 3 Super Bagi na prvom mjestu Robert Kociper, također iz Tornada. U diviziji 3 Kart Cross najviše bodova ima Mitja Petrovčić iz auto moto kluba Zvezda Ljubljana. Nakon prva dva treninga najbrži su bili Slovenci Primoš Omahna u klasi 1, u klasi 1A Žiga Krašovec, u klasi Kart Cross Klemen Zupan i u klasi 3 Robert Kociper. Nakon tri kvalifikacijske vožnje održana je finalna vožnja. U diviziji 1 prvo mjesto osvojili su za prvenstvo Hrvatske Primož Omahna iz Domžala, a za prvenstvo Hrvatske Ferdinand Pađen. Pa sve u svemu, na kraju je bilo dobro, malo smo imali nekih sitnih problemčića, ali nema što se ne može riješiti u hodu. Dobro, staza je izdržala dobro, mi smo uspjeli riješiti probleme i evo, došli do kraja. U diviziji 2 Hrvatska nije imala predstavnika, od Slovenaca prvo mjesto je osvojio Žiga Krašovec iz autokluba Tornado. U diviziji 3 za prvenstvo Hrvatske prvi je bio Loris Krbavac iz Buzeta, a kod Slovenaca Igor Kern iz Tornada. A staza sad na kraju malo ne izdrži sve naše napore koje bi mi htjeli. Dođe puno rupa i tako, pa je zato mi se desilo sad na kraju malo neki zglob je lagano puknuo, ali uspio sam završiti, tako da sve u svemu zadovoljan. Ja, šta ne rečem, mi smo da, pobjedili, moram se zahvaliti ekipi da su napravili auto, da je radio cijeli dan kad more. Isto je zahvala Edio za organizaciju, da je napravio stezu kako mora biti. Pred ovo trko bilo malo problem s organizacijom i ide to malo sredio, on je srčan i mi vjerujemo da će to biti svako trko bolje i da će biti ovdje trka na nivoju kakva mora biti. U diviziji Kart Cross najbolji su bili za Hrvatsku Dražen Krznarić iz Ozlja, a kod Slovenaca Mitja Petrovčić iz autog društva Zvezda Ljubljana. Pa evo, od treninga ujutro nije dobro pokazivalo vrijeme, bili smo loši, ali malo smo poradili na setupu auta i na kraju, evo, s puno borbe izbacivali konkurente jednog po jednog i na kraju, evo, uspjeli završiti drugi generalno i prvi za PH. Uvijek može bolje, ali ovo je super rezultat. Završili smo danas to, bilo je super, dobra utakmica, na kraju rezultati u redu, mislim, dobro, nemam šta drugo da kažem, super, još koji put ovako. U konkurenciji klubova za prvenstvo Hrvatske prvi je autoklub Ozalj sa 47 bodova, drugi Skok Racing sa 45, a treći Buzet Autosport sa 25 bodova. Tu smo na 7. nagradi Gambetića, treća utrka u sezoni prvenstva Hrvatske i prvenstva Slovenije od 4 utrke zajedničke koje se voze ove sezone. Imali smo 5 hrvatskih vozača. Takav je trenutno situacija u prvenstvu, nešto više ima, puno više ima slovenskih vozača. Savršeno, dakle odradili smo posao koji je bilo skoro nemoguće odraditi. Ekipa je bila na terenu mjesec dana za pripremiti ovu stazu, a 6 mjeseci prije toga za pripremiti kompletnu logistiku. Sljedeće godine kandidiramo utrku za prvenstvo Europe. I želja nam je bila da napravimo bolje što je moguće, da dobijemo pozitivne ili negativne kritike, nije bitno kakve, da znamo što nam je činiti, da bi mogli na neki način što bolje odraditi kandidaturu za europsko prvenstvo. Osim pobjednika po divizijama za prvenstvo Hrvatske i Slovenije, pokale su dobile i mlade nade. Bila je ovo pretposljednja utrka sezone državnih prvenstava, a završnica će biti u Sloveniji u mjestu Moravče početkom listopada.